sveučilišta i institucija, ali navodi nas na razmišljanje koliko su i zemlje koje su postale članice Europske unije suočene sa nekada hibridnim udarima, i zbog toga će nam profesorica Boban i govoriti malo o hibridnom ratu koji se dešava i koji nekada može i da poremeti znači i samo Europu. Mi to vidimo i raspravljamo i u plenarnim sjednicama, raspravljamo o svakodnevnom u našem radu, i da nisu ni same zemlje Europske unije pošteđene tih napada. Znači, u našoj modernoj demokraciji napad na ustavne vrijednosti, načela jedne države, je se dešava i u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj, najavom predsjednika da se kandidira za premijera, bez da je dao ostavku na svoju poziciju. I to je jedan, u stvari, udar i na temelje trodiobe vlasti i poštivanja ustava. S druge strane, ono što se događa u Bosni i Hercegovini, koja je nedavno otvorila pregovore sa Europskom unijom, je eklatantan primjer nepoštovanja presuda Ustavnog suda, u kojima se traži legitimna zastupljenost izabranih dužnosnika na najvišim reprezentativnim funkcijama, poput predsjedništva, koje garant mira i stabilnost jedne zemlje. To je famozna presuda Ljubičić. Sve ovo se događa pred očima kako evropske, tako i međunarodne javnosti i udara na temelje što branimo u Europskom parlamentu, a to je vladavina prava, što je garant demokratskog funkcioniranja evropskih institucija. U slučaju Bosne i Hercegovine, kao što sam rekla, imamo presudu Ljubičić iz 2014. godine, koja je pozvala na poštivanje prava legitimnog zastupanja i reprezentativnosti naroda u institucijama BiH. Nažalost, svjedočimo da je položaj hrvatskog člana predsjedništva okupiran u četvrti put od čovjeka koji je biran većinskom voljom jednog drugog naroda, i da Hrvati u BiH ne mogu za svoje malobrojnosti zabrati onoga kako bi predstavio i štitio njihove interese u vanjskoj sigurnosnoj politici, te u situacijama odobravanja proračuna, formiranja vijeća ministara, što je osnovna zadaća predsjedništva Bosne i Hercegovine. S druge strane, u Republici Hrvatskoj imamo situaciju da je na sablašnjavanje javnosti aktualni predsjednik uložio svoju kandidaturu za budućeg mandatara vlade RH, bez da je podnio ostavku na svoju poziciju, i nakon očitovanja Ustavnog suda Republike Hrvatske o neustavnosti ovog poteza ga sustavno ignorira i omalovažava. Kredibilitet sudaca Ustavnog suda te koristi svoju institucionalnu poziciju, logistiku i sve one dobrobiti koje mu pruža uloga predsjednika da vodi kampanju za ove izbore, ne obazirući se na činjenicu da je u zadnjim promjenama Ustava u Republici Hrvatskoj uloga predsjednika striktno zamišljena kao izvanstranačka pozicija koja treba osigurati mir i stabilnost institucija, kako izborom, tako i svim drugim vremenima koje se za jednu zemlju pružaju kao izbor. Europski parlament, u čijem sam sazivu potpredsjednica Odbora za vanjske poslove, ima jednu jaku moralnu ulogu u parlamentarnoj i preventivnoj diplomaciji koju provodi kroz svoju demokratsku grupu potpore demokraciji i koordinaciji izbora. Demokratska grupa potpore demokraciji i koordinaciji izbora DEC Europskog parlamenta ima ključnu ulogu u promicanju demokracije i podrške izbornih procesima diljem svijeta, te pomaže društvima u postkomunističkim zemljama i zemljama u razvoju sa provedbom pravednih izbora i omogućava ravnotežu i kontrolu demokratskom sustavu i predstavljanju sviju zajednica i građana. Jedno od najboljih iskustava koje sam imala čast doživjeti je da sam u ovom i proteklom mandatu bila imenovana od strane Visoke predstavnice Unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku, od tada gospođe Mogherini, kao šefica promatračke misije za izbore 2017. godine u Nepalu, i zatim od visokog predstavnika Borela za izbore u Hondurasu 2021. godine. Tu sam vodila tim od preko 100 ljudi koje je osigurala Europska unija kako bi procijenili korektnost izbornog procesa te poštivanje odluka domaćih međunarodnih sudova i konvencija čiji su zemlje potpisnice. Pored toga sam više navrata sudjelovala na promatranju izbora kao član povjerenstva za promatranje izbora u Keniji, Zimbabveu te Paragvaju. Niko u jednom mom iskustvu, u proteklom 7-godišnjem razdoblju, kao i u proteklom dugogodišnjem radu u diplomaciji, gdje sam osim Francuske, Španjolske i Italije pokrivala i zemlje Sjeverne Afrike, Alžir, Tunis i Maroko,
Nikad nisam naišla na ovaj slučaj kao što se dešava u Republici Hrvatskoj. Sa konfliktnom situacijom između predsjednika države i Ustavnog suda koji štiti integritet zemlje i institucije. U siječnju ove godine je usvojeno izvješće o preventivnoj diplomaciji koje sam inicirala Odboru za vanjske poslove, te izvješće o parlamentarnoj diplomaciji na kojoj sam radila u ime Kluba zastupnika Europske pučke stranke u istom odboru. Dio koji govori o prevenciji sukoba u ovom izvješću se odnosi na fer i korektne izbore uz poštivanje i očuvanje institucija koji trebaju pružati sistem provjere i ravnoteže između vlasti, oporbe te neovisnih tijela, osobito sudbene vlasti. Ono što ćemo tretirati na ovom skupu su dva slučaja gdje s jedne strane u Republici Hrvatskoj aktualni predsjednik se kandidira oko budući mandatar nove vlade bez da je dao ostavku, te je tako doveo problem čitav izborni proces, jer ne poštuje mišljenje Ustavnog suda koji se jasno izrazi u tom slučaju. S druge strane se radi o Agori u Bosni i Hercegovini gdje imamo drugog okupatora, hrvatskog člana predsjedništva koji je četvrti put iskoristio brojčanu nadmoć od jednog konstitutivnog naroda na drugim i pravi farsu od postojećeg mirovnog sporazuma. U oba ova slučaja imamo problem o kojem ćemo raspravati s uglednim znanstvenicima. Republika Hrvatska ima sreću da zbog činjenice da je članica Europske unije i NATO-a, te maligni utjecaj koji koriste ovu situaciju kroz hibridni rat, joj ne mogu naškoditi koliko u BiH je prolongiranje krize koje suprotno ono što smo Europskom parlamentu predložili kao rješenje, opet kreirana od strane onih koji ne žele da se obaziru na rješenje situacije. Sve ove nejasnoće krize koja se izaziva zbog podrivanja institucija otvara prostor za hibridni rat. Sve više vidimo da je Zapadni Balkan najviše izložen utjecaju hibridnog ratovanja kao i Zapadna i Istočna Europa, što Rusija i ostale maligne sile žele popuniti institucije svojim poslušnicima kojima će onda moći lakše upravljati. Tako smo u Češkoj i Slovačkoj vidjeli otkrivanje dosta političara koji su na platnoj spisku ruske propagandne mašinerije, a nedavno sam na susretu transatlantskog dijaloga zakonodavaca skupa s američkim partnerima došli do zaključka da usporedbi sa 1,100,000 eura koje je Rusija uložila ovu propagandu, Evropska unija se ponaša sa svojim vrlo malo sredstava kao David odnosno Golijata u propagandnom ratu. Umjetna inteligencija, hibridni rat i geopolitička kriza nas još jednom upozoravaju da sve što se vodi u prostoru društvenih mreža, javnom diskursu, borbama za mozak i dušu birača je u stvari taj treći svjetski rat koji će odlučiti hoće li u našim društvima budućnosti upravljati demokracija ili autokracija, što je najgori mogući scenarij. Zbog toga ćemo sa našim uglednim gostima danas raspravljati o tome kako se Hrvatska izborila da postane dio Europske unije, što znači Ustav, kao i hibridni rat u kontekstu aktualnih geopolitičkih promjena i bitnost čuvanja neovisnosti Ustavnog suda te Europski put Bosne i Hercegovine i uspoštovanje odluka Ustavnog suda i međunarodnih sudova. Rad Europskog parlamenta ključan je za promicanje stabilnosti, poticanje održivog razvoja i poštivanje načela demokratskog upravljanja. Odavde možemo pozivati na dalji povratak razumu, poštivanju institucije iznad svega Ustava koji je krovna instanca za sve ono što se provodi u jednom zemlji. Toliko od mene, a sada prepuštam riječ dekanu Pravnog fakulteta u Splitu Ratku Brkoviću. Poštovana eurozastupnice, poštovana profesorice Boban, poštovana profesorice Bazina, uvaženi naši gosti iz BiH, naši sunarodnjaci, Hrvatici i Hrvati. U ovom prigodom prvo se želim zahvaliti našoj eurozastupnici koja je organizirala ovakav skup u vremenima koja su vrlo izazovna. Evo, čuli smo nekoliko tema je spominuto, istaknute su neke koje će nam biti presudne, ali i druge koje se zato vezuju, kao što je hibridni rat i pitanja statusa i naših državljana u BiH, koje je za nas i u RH ključno pitanje, tako da to moramo promatrati kao jedno zajedničko pitanje i gdje niko ne smije biti izostavljen. Na početku želim reći da Pravni fakultet Sveučilišta u Splitu izražava podršku ovakvim naporima naše eurozastupnice
zastupnice, isto tako podržavamo i napore Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, koji nesebičnim radom kroz svo ovo razdoblje praktički promiču ideju Hrvatske i ideju da naši državljani, odnosno da Hrvati u BiH imaju svoje mjesto itekako i da moraju biti apsolutno ravnopravni, a isto tako da se mora njegovati ono pravo i vrijednosti koje i naši državljani u BiH imaju, odnosno pardon, u Bosni i Hercegovini imaju u Republici Hrvatskoj. Mislim da Republika Hrvatska mora raditi na tome da ti odnosi budu još kvalitetniji, odnosno da naši sunarodnjaci imaju što bolji položaj tu koji je apsolutno upravo i na tome kontinuirano moramo raditi. Vezano za pitanja kojima se želimo ovdje baviti, imamo ljude i mlade ljude, pravnike, ekonomiste, povjesničare koji ove teme zanimaju. Želim vam samo reći da sam eto kao relativno mlad, kao možda tada bi bio vaš vršnjak, nešto bi sudjelovao i bio prisutan kada su se rješavala neka pitanja vezana za ulazak Republike Hrvatske u Uniju i jasno da je to onda bilo pitanje gdje oni nisu znali što nas čeka, što donosi Unija, kakav će biti tu položaj Hrvatske i mnogi su onda imali dvojbe, razmatrali su, trebali možda ići neki drugi putem. Međutim, evo, naša zastupnica me već jednom dala odgovor da nismo išli tim putem, vrlo vjerojatno bi naši financijeri bili Rusija, Kina i države sličnog kruga, koje bi onda mi sad nećemo davati vrijednosne ocjene, mislim da smo o tome dovoljno čuli, ali zasigurno možemo reći da to ne bi bio pravi put za Republiku Hrvatsku koja slijedi srednjoevropske tradicije, zapadnoevropske tradicije i vrijednosti. Poštujemo obitelj, poštujemo naše građane, poštujemo našu djecu, naše majke i supruge, ali slijedimo one vrijednosti koje su već davno zacrtane u ovom zapadnoevropskom i srednjoevropskom krugu. Vezano za samo pristupanje RH Europskoj uniji i krugovima integracije, ja vam moram reći sljedeće. Prvobitna ideja je bila da Republika Hrvatska praktički na neki način se odrekne velikog dijela svog suvereniteta da bi bila postala članica Europske unije. Međutim, naši pregovarači koji su tada već daleko sežno razmatrali situaciju, bez obzira što je možda bilo do malog diskontinuiteta došlo u jednoj fazi, zaključili su da doista tu moramo biti vrlo oprezni i moramo odmah naglasiti da Republika Hrvatska mora sačuvati svoju suverenost i to je onda na neki način prepoznala Europska unija i vi sad pratite kroz europsko pravo u nizu presuda koje su donesene, pa se zapravo priznalo da ipak ta suverenost država, bez obzira na tumačenje, da je ona održana praktički u cjelini i da je na nama da mi samo kao slobodna, suverena i demokratska zemlja procijenimo da je nešto za nas bolje pa da to možda bude smjer kojim ćemo ići, a ne da je to nešto što moramo slijediti slijedno. To je važan element u svim razgovorima o pristupu Hrvatskoj Europskoj uniji i budućnosti Republike Hrvatske u Europskoj uniji. Mi smo jedna od tih suverenih članica. Evo vidite, mi danas pričamo na hrvatskom jeziku slobodno, nismo, znamo i engleski, znamo i njemački, možemo se služiti drugim jezicima i francuski, ali mi smo suverena država i isto tako i naši sunarodnjaci u BiH i imamo pravo koristiti se svojim jezikom. U svom daljem radu i aktivnostima smatram da je to jedan minimum koji moramo ostvarivati. Drugo, plus ono što je naša eurozastupnica rekla vezano za položaj Ustavnog suda, smatram da je da su ovakve situacije baš pravi test za rad našeg Ustavnog suda, gdje Ustavni sud mora pokazati tu snagu suvereniteta i reći ne samo što mi temeljem Ustava Republike Hrvatske i raznih
odredaba drugih propisa kojima se uređuje, recimo, pravila rada i Vrhovnog suda, Zakon o Vrhovnom sudu itd. Mi tu moramo reći, postoje temeljne vrijednosti i načela tog srednjoevropskog i zapadnoevropskog prava koje mi slijedimo. Jedno od tih načela je doista, ako nešto i nije napisano u redu, ali mi moramo pratiti koji je bio cilj novog. Vi svi koji ste pravnici znate da pratimo to teleološko ili ciljno tumačenje, gledamo koji je cilj neke norme. Ako norma nije predvidjela da predsjednik RH ne bi mogao biti kandidat, recimo u nekom ovakvom slučaju, mi slobodno možemo reći, ali zasigurno je cilj norme bio takav. Znači, nije cilj norme da ja sad gledam, aha, ja se sad mogu kao dekan kandidirati za nešto, to mi nisu zapriječili, sad ću se ja javiti. Dakle, postoji taj cilj i ja vjerujem da će u budućem radu izmjenama našeg Ustava i Ustavnog zakona doći do promjena koje će potpuno čak i taj cilj razraditi, da svima bude jasno da do ovakvih situacija koje na neki način dovode u pitanje naš sustav ne smije doći. Međutim, ja sam uvjeren da ovakva situacija ne dovodi u pitanje uopće pravni sustav RH, nego potvrđuje njegovu čvrstinu i otpornost, jer sada možemo reći, Ustavni sud je dao svoj pravorijek, ostali propisi Državno izborno povjerenstvo će dati svoje pravorijeke, odnosno sankcionirat će ako dođe do propusta u ovom smjeru, a s druge strane, ovo je pokazatelj da, bez obzira na to što imamo vrlo otporan sustav, da je očito za neke ljude potrebno napisati izrijekom ne može se to i to. A smatram da je to civilizacijski korak nazad, jer kad postoje zacrtani ciljevi i ideje i načela na kojima počiva cijeli sustav, onda neke stvari ne treba propisati. Ili treba propisati da ja sad ne smijem odnijeti dio ove opreme sa sobom kad izađem iz ovog. U tom dijelu smatra da je to nešto što valja istaknuti i kad govorimo dalje i ovim pravnim i političkim pitanjima, vi ste svjedocima da bez obzira na to što Europska unija i Europski parlament, svojim djelovanjem Europska komisija, donosi akte, međutim, nama uvijek ostaje taj dio, diskreciono pravo, da mi sve te akte prilagodimo na svoj način, a isto tako možemo u nekim segmentima izjaviti rezervu i onda jednostavno na ovaj ili onaj način upravo staviti izvan snage, odnosno ne primjenjivati odredbe koje nisu u skladu s našim načelima, moralom društva i svim onim segmentima koji čine hrvatsko društvo i narod kakav je on tu danas. Vezano za šire za ekonomska pitanja, ranije sam spomenuo ovu ekonomsku i monetarnu politiku i mi smo vidjeli da je ova vlada uspješno provela ovaj dio monetarne politike. Svi moramo tu biti svjesni jedne stvari. Onog trenutka kada smo prihvatili euro, bez obzira šta možemo o tome intimno razmišljati, došlo je do toga da je praktički jedan veliki dio našeg vanjskog duga pretvoren u, na neki način, unutarnji dug. Znači, na način koji nama ne ruši autonomiju, suverenost, ali to je pretvoreno u unutarnji dug i onda je Republici Hrvatskoj bilo puno lakše boriti se na takav način s tim izazovom nekakvog unutarnjeg duga, nego kad je to vanjski dug koji također može jednu državu koja stvarno ima i ambiciju i temelje da se razvija i da bude uspješna i pomogne svojim sunarodnjacima koji su u drugim državama, pa da djeluje čak i šire, mislim da je to minimum koji smo morali napraviti da bismo olakšali situaciju svim našim ljudima koji žive u drugim državama, koje nadam se će na neki način i njihovi predstavnici će čuti ove poruke s današnjeg skupa i djelovati na način da svi naši Hrvati postanu itekako priznati u svim tim državama i da imaju primjeren položaj. Mislim da je došlo do toga da taj položaj nije primjeren i na tome će se trebati raditi.
Da bi se to ostvarilo, jednostavno smatra da mora postojati jedinstvo politike u Republici Hrvatskoj, dakle da svi akteri i svi nositelji najvažnijih funkcija moraju djelovati jedinstveno i zato eto, želimo poruku svima na koje se to odnosi da usklade svoje djelovanja, posebno u slučajima kad je došlo do ovakvih disonancija. Ja vas, eto i u svojstvu dekana i pravnika, mogu sve skupa još jedan put pozdraviti, pozvati vas, evo pozivamo tu i naše kolege i kolegice iz Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, da što više budu uključeni u naš rad i da možda i osnovimo neka zajednička povjerenstva koja bi mogla o tome raspravljati, a tu je naša eurozastupnica i profesorica Boba koja će u tome prisnažiti. Želim vas samo pozdraviti i reći vam, mi Hrvati imamo znanja, imamo sposobnosti, imamo snage za postići mnogo toga i želim da vas ta ideja prati i imate podršku ne samo institucija u državi u kojoj živite, nego i u Republici Hrvatskoj, da se sve to realizira na najvišem nivou. Sve vas srdačno pozdravljam. Pređemo na profesorci, dam riječ redovitoj profesorci na Pravnom fakultetu u Splitu Mariji Boban. Samo bih htjela zamoliti možda za ovo izvanredan jedan opis kako se neke norme u stvari ne moraju do kraja propisati. Evo u Bosni i Hercegovini smo imali slučaj da je jedan mirovni sporazum morao biti tumačen od strane Ustavnog suda. U slučaju Ljubić, pa ono što nije napisano da je evo korišteno toliko godina i Bosni i Hercegovini u krizi sa članom predsjedništva, da li se ta slična situacija može desiti u Republici Hrvatskoj gdje zbog nenapisane norme se ne poštuje odluka Ustavnog suda i da uđemo u jedan politički vakuum ili koji u ovom slučaju po vašem mišljenju će biti nadležan da provede tu odluku Ustavnog suda? Ja sam duboko uvjeren u snagu cijelog sustava Republike Hrvatske i tako da tu ne vidim problem, vjerujem da će sve naše institucije, prvenstveno mislim na Državno izborno povjerenstvo, da će u tom dijelu zaustaviti stvar, a da ćemo onda, ako bude potrebno i rješidbom Vrhovnog suda, isto prisnažiti u ovom pravnom dijelu neku normu, a onda ćemo dalje razraditi kroz naše institucije. Ali mislim da su građani prepoznali o čemu se tu radi i da će to biti riješeno na pravi način. Zahvaljujem. Zahvaljujem ovaj slučaj koji će se i dalje poučavati u Europskom parlamentu kroz ovaj odjel za nadzor izbora. Nadamo se da neće doći do kakvih komplikacija i mi svi vjerujemo u glas razuma. A sada prepuštam riječ redovitoj profesorici na Pravnom fakultetu gospođi Sofiji Mariji Boban. Zahvaljujem. Na stranu želim pozdraviti sve prisutne. Svima smo se neformalno družili na večeri. Ali evo, danas sam dobila informaciju u pravilu odakle dolazite. Zadovoljstvo mi još jedno pozdraviti i cijenjenu zastupnicu, budući da surađujemo već godinama i pratim njen rad i uvijek mislim da je oduševljava kako uspije spojiti znači, teme koje su aktualne i naravno s time najvažnije upoznavati mlade ljude. Mladi ljudi su temi, oni su tu danas među nama i do vas kada dopire takva informacija u kontekstu informacijskog ratovanja je jako važno. Danas smo izloženi informacijskim tehnologijama, izloženi smo digitalnom, virtualnom okruženju. Osobno jako puno provodim vremena također na društvenim mrežama, ali svi smo okruženi novim medijima. Novi mediji dovode nove pojmove i kad čujete možda hibridno ratovanje, možda nećete biti svjesni ono o čemu se radi, tako da je moj zadatak možda malo i predavati na tu temu, čisto da ne pretpostavimo da su svi svjesni svega što nas okružuje i nekako moram priznati da mi je ovdje zadovoljstvo upravo što su tu i predstavnici Sveučilišta u Mostaru jer sam vanjska suradnica Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru još od 2017. godine i predajem kolegije na kriminalistici i sigurnosnom menadžmentu upravo u ovom području obavještajno sigurnosne teorije i službe, malo onako zvuči i ne izgleda možda tako, tako se svi šale na moj račun i kibernetički kriminalitet, informacijsku sigurnost. Dakle, to su teme upravo iz onog dijela sustava nacionalne sigurnosti gdje sam nositeljica s mojim mentorom bila profesorom Miroslavom Tuđmanom koji je evo, nažalost preminuo, ali ostavio neizbježan, neizbrisiv trag.
imala sam osobitu čast s njim surađivati i on je još 2007. pazite, 2007. godine objavio knjigu na temu informacijskog ratovanja. Bio je ispred vremena. On je u pravilu iste te tehnologije, samo bez društvenih mreža, već pokazao i prikazao. Znači, način na koji se u pravilu servira informacija, ali doslovno servira, znači objavljuje, se prikazuje kao informacija, ali ono što je ključno, Europa je, Europska unija to već prepoznala kroz niz strategija, poglavito u vremenu COVID-a, kad smo svi prebačeni, bili u virtualni prostor, čak i silni, jer smo imali druge načine komunikacije, jest na način da se ne može prepoznati, bez obzira koliko imamo izvora informiranja, koji su to pravi podnavodnike. Odnosno, dezinformacija se plasira kao informacija. Evo, to je onaj jedan ključan dio da biste prepoznali što bi bio informacijski rat. Informacijsko ratovanje je pravilo mijenjanje mišljenja. Doslovno je kriterij nacionalne sigurnosti, znači utjecaj direktan na najčešće mlade i starije osobe, jer su podložni. Teško da možete mene promijeniti, moje dobi, moje stavove, načine, pristupe. Ali mladi ljudi, budući da ne mogu prepoznati što je relevantan izvor, evo to onaj ključni dio informacijskog rata, i on se naziva još i soft war, odnosno meko ratovanje. Nije vidljivo. Vi ne ratujete oružjem, ratujete informacijama, odnosno dezinformacijama. Jednako i poluinformacija. Vi možete prenijeti poluinformaciju koja se u kontekstu tumačenja prikaže relevantno. Ovdje bih također naglasila promjene. Promjene koje su umjesto načina informiranja kakve ste imali ranije knjiga, i mojim studentima kažem, koliko vas čita, molim vas, dignite ruku, jako malo. Gdje se mi danas informiramo? Koliko vas čita uopće dnevne medije? Jesu li to samo digitalni mediji? Znači, apsolutno vam sve strategije koje idu prema onome ko prima informaciju u komunikacijskom kanalu, idu putem načina koji je aktualan. Prema tome, više nemamo samo hibridni rat, imamo hibridne medije. Znači, ništa što se na engleskom zove, da možda znate terminologiju, information warfare, vam prelazi u hybrid warfare, odnosno automatski taj hibridni medij vam kontinuirano kroz algoritam društvenih mreža, sponzorirane oglase, prelazi kao nešto što vi kroz niz poluinformacija i dezinformacija shvatite kao činjenicu. Evo, način da se upozori, da se upozna, uvijek je pravi način. I Katolička crkva je prepoznala ovakav način, jer su oni također jedna od crkvi kojima se kroz medije jednostavno prikazuje, vjerojatno ćete se sjetiti niza naslova, sasvim suprotnim od onoga što predstavljaju, pa su uložili niz napora, otvaraju rasprave. Bila sam nedavno i gošća na Laudatu, Laudato TV, imali smo aktualnu temu upravo na način da je poruka provjeravajte svoje izbore. Kad vidite stručnjaka, provjerite u čemu je stručan, barem danas Google svi imamo. Znači, mediji pozivaju, mediji više nisu državni, mediji su većinom privatni. Imamo Hrvatsku radio televiziju u Hrvatskoj, koja je mediji koji financiraju hrvatski građani, svi ostali mediji održavaju mišljenje vlastite urednika. S druge strane, imate vrijednost koja je vrijednost hrvatskog naroda. I evo, ja ću se samo vratiti na jedan put Hrvatske u Europsku uniju, kad smo tek kretali, kad je, evo, bili su prvi izbori za Europski parlament, mi smo se negdje tada upoznali, već kroz nekakvu kampanju, kroz Republiku Hrvatsku, i bio je, ne znam, čas da to bude sadašnji premijer Andrej Plenković. Slike možemo i pokazati, mislim da je zrdo mlađe pove. To možemo naknadno na Facebooku usporedno, malo da se našalim, ali kažem, to su neke stvari kojima smo mi u istinu, kako je dekan izvanredno to prikazao, pričali tada, jer je bilo, hoćemo li uopće ući, vama to sad zvuči nevjerojatno, možda jer smo mi morali proći referendum. I tada smo imali cijelu politiku dezinformiranja, što nas čeka Europske unije, da ćemo izgubiti identitet, bit Europske unije je identitet vlastiti. Znači, vrijednosti, upoznavanje, sam Erasmus je program da vi putujete, studirate ili upoznajete vrijednosti drugih država i naroda. Ne da ih usvojite, ne da ih globaliziramo, djelujemo, da se promijenimo, nego da zaštitimo sebe. I nema zakona Europskoj uniji koji nas tjera da ga mi usvojimo na način da nas promijenimo. Mi sami sebe čuvamo, tako i kroz Ustav Republike Hrvatske čuvamo sebe. U ovome smislu ja ću se zaustaviti u smislu tumačenja Ustava, jer sam doktorica informacijskih i komunikacijskih znanosti, ali je jasna činjenica
ne tumačim odluke Ustavnog suda. Mislim da bi ni dekanu ne bi bilo simpatično da tumačim odluke fakultetskog vijeća, što je puno viša razina, znači većinom glasova, demokratski. Znači, jasno izabrani svi članovi na svim funkcijama, propisani procesi, s ponosom možemo reći i ovdje govoriti hrvatskim jezikom, se sjećam prvih konferencija koje sam ovdje imala, još i sa ženama EPP-a, gdje sam morala govoriti engleski jezik. U prvim godinama 2013. nismo imali ni prevoditelj, još uvijek nismo niti aklimatizirali. Sada za svaki skup, za svaki dio, a za to je bila potrebna borba diplomacije. Današnjim medijima, koliko lako imate pristup informacijama, imate pristup i dezinformacijama. Pozorit ću i na još jednu stvar. Borba za hrvatsku neovisnost, ono što smo prošli. Ali onda kad neko mi kaže, ma nemoj to opet o ratu, ne, ponavljanje majka znanja. Ono što smo prošli i da smo kao mala država, Hrvatska jest mala država, mislim, mi smo danas u gradu od 11 miliona 300 tisuća stanovnika. Hrvatska jedva ima 4 miliona stanovnika kad gledamo, apsolutno, mi smo jedan malo veći grad, ali smo prepoznati. Prepoznati su zahvaljujući radu i naporima i naših eurozastupnika, a moram reći i premijera Republike Hrvatske koji nas je postavio toliko visoko da možemo komunicirati. Sve ono što ne poštuje, a poštuje naravno europske institucije, poštuje hrvatske institucije, ono što je pozivanje, primjerice, kroz medije, jedan diskurs, znači koji, evo, nažalost moram to reći, ne u političkom smislu, nego kad slušate izjave predsjednika, njegov način, riječi, ophođenje, postoji akademski način, postoji akademsko ophođenje. Postoji način, nije propisano kako držim predavanje i koji je način na koji se izražava. Nije nigdje točno propisano, ali se podrazumijeva kako ćemo se ophoditi. Utječe naravno na jedan oblik nasilja u virtualnom prostoru i na taj način, kroz takve informacije, vodite mlade, znači nasilje, rezultira nasilje. Znači, stvarate nepovjerenje, doslovno, institucije, stvarate jedan osjećaj nesigurnosti, a to je direktno utjecaj nacionalne sigurnosti. To je isto informacijski rat. Znači, nešto što ima agendu, nešto što možda nema naziv, samo ću vam usporediti sa ključnim dijelom gdje ste možda čuli specijalna operacija. Kako se naziva u pravilu Rusije, odnosno zapravo rat Rusije prema Ukrajini, to vam je ciljani način kad vam informacijsko ratovanje dobije samo pridruženu vojnu silu i onda to više nije informacijska, nego nažalost specijalna operacija. Mi smo danas, kao Republika Hrvatska, dio svih institucija, prepoznati, uvaženi. Znači, kao država koja je 90-ih se izborila za svoju neovisnost, ja sam neizmjerno ponosna što to mogu reći, makar ne dijele svi moje mišljenje. I ponekad, kad jasno to i kažete, ne daju vam da to do kraja niti izgovorite. Jer riječ Treća Republika, evo sa stavište informiranje, što znači ta riječ u informacijskom prostoru? Je li naša prva republika Jugoslavija, druga je Republika Hrvatska, što bi značila treća? Znači, takav jedan ciljan informacijski diskurs vodi takvom hibridnom ratu i vodi mijenjanju mišljenja. Znači, ne osjećaja ponosa, nego nečeg sasvim drugog. Zato apeliram ovdje na kolege i na mlade, jer vi ste u pravilu oni koji ćete provoditi i strategije i naravno organizirati panele, organizirati rasprave. Pokušajte doprijeti do što više dijela ljudi, imamo sve alate, društvene mreže, načine, znači da se ne obeshrabre, pogotovo u Bosni i Hercegovini, mladi, pogotovo Hrvati u Bosni i Hercegovini, da se ne obeshrabre. Jer s izuzetnim ponosom uvijek kažem da predajem na sveučilištu u Mostaru, pozdravljam kolegu Restera, drago da se vidimo. Znači, u svakom slučaju, najbolji put još uvijek su izvori koji prenose. I kad imate ovakav jedan izvor, kad ste pozvani, nama je čast, kao Pravni fakultet u Splitu smo danas i suorganizator ovako jedne teme, ovako jedna skupa, nas stavlja visoko. I ako nas slušaju, naravno, uživo, u svakom slučaju, dobrodošli ste svi da svojim načinom, svojim izražavanjem doprinesete da se takvi informacijski resursi u pravilu množe i da informacijsko ratovanje
hibridno ratovanje ne ostvari svoj cilj. Hvala vam najljepša. Zahvaljujem profesorci Boban i pozdravljam kolegu Karla Reslera koji nam se ovdje pridružio i koji je vrsni pravnik, doktor isto tako pravnika. Karlo, što ti danas nisi ovdje na panelu zajedno s nama, ali kasnije te pozivam da se isto tako uključiš sa svojim intervencijama u ovoj interesantnoj debati. A sada dajem, prepuštam riječ redovitoj profesorci na Pravnom fakultetu u Mostaru, zamjenici direktora Agencije za unapređenje stranih investicija FIPA u Bosni i Hercegovini, dr. Sanji Basinić-Crnotić. Zahvaljujem zastupnice, pozdravljam vas sve srdačno i evo na početku naravno zahvala našoj zastupnici Zoko što nas je okupila ovdje ovako važnim temama, što je dala prigodu akademskoj zajednici mladima, dakle, da dođu u Europski parlament, da vide sve ono o čemu mi govorimo, dakle, na sveučilištu u Mostaru, a trudimo se o pravo Europske unije, europskim integracijama govoriti što više. Pa tom prigodom smo danas kolega profesor iz Osijeka i ja doveli, dakle, svoje doktorante upravo da vide na koji to način funkcionira u stvarnosti i evo što nas, nadam se, čeka u budućnosti kada Bosna i Hercegovina jednom uđe u Europsku uniju, već nezahvalno je baviti se malo bližim prognozama. Tema o kojoj danas govorimo zaista smatram da je vrlo važna. Vrlo važna za Bosnu i Hercegovinu, obradili smo već neke teme konkretnije, ali mislim da je važna i za Europsku uniju i za zemlje članice. Jer kao što je poznato na neki način i Europska unija kao takva, ako je obraćamo se na ovu neku prvu definiciju, da je, dakle, jeste savez država, ali ima jedna lijepa definicija Saveznog ustavnog suda u Njemačkoj, koji je kazao da je to i savez ustavnih struktura svih država članica. Dakle, evo, vraćamo se, dakle, govorimo o presudama Ustavnog suda, ali ja bih se vratila, dakle, korak naprijed, dakle, koliko su ustav država članica, pa tako, dakle, i ustavni sudovi toliko važni, dakle, za opstanak i funkcioniranje same Europske unije, kako i država članica. U tom smislu govorimo i o ustavnim tradicijama zemalja članica, posljednje odluke o skoro, nadam se, otvaranju pregovora. Dakle, zaista, taj cijeli ustavni okvir koji podrazumijeva, dakle, i onaj napisani ustav koji je i kod nas, kao što je sve specifično, kako je specifičan i ustav, ali imamo ga sada kako ga imamo, dakle, na neki način moramo težiti da sve njegove, dakle, na neki način pozitivne stvari u potpunosti primjenjujemo. Naravno, dakle, ono što je kazao Ustavni sud u Bosni i Hercegovini, a također što su kazali, naravno, međunarodni sudovi. Dakle, sve se to moramo jednostavno naći konsenzus u Bosni i Hercegovini, da sve to u stvari implementiramo prije nego, na neki način i prije nego krenemo ozbiljno se baviti sa pregovorima. Jer pregovore na Republike Hrvatske čekaju brojna, puno teža, puno skuplja pitanja kojima ćemo se morati baviti. Dakle, one stvarno od onih 35 različitih društvenih i političkih, svakakvih ekonomskih segmenata. Dakle, mislim da je jako važno u prvom ovom nekom razdoblju riješiti do kraja, da se dakle politika više ne svodi samo na ta pitanja, dakle zaista se moraju do kraja sprovesti, da bi smo se na neki način bavili onim pitanjima koje će doći u tijeku pregovora. Kada govorimo, dakle, o Bosni i Hercegovini, osjećam se, željena se sjeća naše suradnje, neke početka zakona za članstvo, dakle, 2016. godine, i tu smo na neki način imali veliku potporu Europskog parlamenta, evo tada i zastupnika, današnjeg predsjednika vlade, zaista je to bio jedan i tada mukotrpan proces da bismo uopće predali taj zahtjev za članstvo. Dakle, na neki način i u toj fazi smo, jel, Europska unija prema onom famoznom članku 49. očekuje da je taj ustav i okvir na neki način već u tom razlogu kada želite samo predati zahtjev za članstvo da je na jednoj odgovarajućoj razini. Tako da, evo, od tada, kasnije, evo, imamo mišljenje Europske komisije, imamo onih
14 raketa o kojima stalno govorimo, pa su se oni nešto smanjili na onih 8, ali jedan od njih svakako jeste pravna država, a naravno pravna država ona temeljni akt, ustavni okvir i time Ustavni sud, tako da se u stvari i temeljem toga, dakle, mjeri dalje napredak, svako izvješće o napretku, nakon toga Bosne i Hercegovine mjeri se, dakle, temeljem tih kriterija, taj je ovoga dijela i tamo točno i stoji, dakle, među tim uvjetima da se reformira Ustavni sud, imamo veliki, neću reći izazov, reći ću problem stranih ustavnih sudaca u Bosni i Hercegovini, što je takav skoro jedinstven slučaj u Europi sigurno. Govori se i o potpunoj implementaciji, odnosno provedbi postojećih presuda Ustavnog suda, dakle u potpunosti svih onih zastupnica je se dotakla i spomenula presudu Ljubić, dakle iz 2016. godine. Nažalost, imamo i nametnute odluke visokog predstavnika, kažem nažalost, zato što naše institucije nisu našle način, politika institucije nisu našle način da postupu u postezu, da mi to sami dakle uradimo, što ćemo definitivno, kažem, morati činiti u budućem razdoblju ako želimo zaista pregovarati s Europskom unijom, odnosno prihvaćati prijedlog Europske unije u potpunom smislu riječi. Naravno da stoje i presude sude u Strasburgu, dakle Vijeće Europe, Europska unija, isti vrijednosni sustav, dakle moramo na jednak način paziti na sve. Ja smatram da se to može na neki način izbalansirati i da se može provesti jedno i drugo u našem pravnom sustavu. Jedno i drugo je jako važno, da u stvari se sve svodi na taj vrijednosni okvir isti. Dakle, cilj svih tih presuda je da se osiguraju jednaka prava svima, dakle bilo da su to pripadnici oni koji se izjašnjavaju kao konstitutivni narod ili ne. Dakle, mislim da je to moguće i da u stvari mi u Bosni i Hercegovini jednostavno možemo i moramo naći način, dakle, da se na neki način ta dva sustava međusobno ona egzistiraju, dakle, imate institucije gdje su predstavljeni građani, dakle, zastupnički do parlamenta, a imamo institucije gdje su, dakle, predstavljeni konstitutivni narodi kao takvi i tu taj princip zaista mora postojati, mora imati svoj smisao. Tako, ali smatram da su ta dva principa primjenjiva i da mogu egzistirati jedan u drugom, u stvari kako naš Ustav jeste tako napravljen i na neki način, evo, Bosna i Hercegovina, kompleksna struktura, dakle ta ustavna, ali evo možemo reći sa pozitivne strane da smo mi jedna Europska unija, dakle različita, ujedinjena, funkcionira, dakle mislim da i mi kao jedna Europa malo možemo naći način da budemo ujedinjeni u svojoj različitosti, a da evo na neki način idemo prema toj europskoj obitelji i prema Europskoj uniji, da se pridružimo lijepom putu zadnje članice koja je pristupila Republike Hrvatske, koja nam je tu zaista u svakom trenutku, evo i kroz Europski parlament, ali i kroz ostale institucije i Europske i Republike Hrvatske kao zaista jedan prijatelj i partner. Zahvaljujem profesorci Vesna, a sada bi dala riječ Karlu Ressleru, mom kolegi da vam se obraci. Hvala puno Željana. Hvala puno i panelistima, žao mi je stvarno da nisam mogao biti, nažalost, zbog brojnih obaveza od početka ovdje. Nisam očekivao sada nešto specifično dodati na ovom panelu, ali spomenuo bih u svakom slučaju, vjerojatno nešto što je Željana već i govorila, da i u kontekstu pregovora kojeg smo zaključili prošlog tjedna za instrument za Zapadni Balkan, za rast, growth plan, za cijeli Zapadni Balkan, dakle 6 država Zapadnog Balkana i 6 milijardi eura, ali sa jednom čvrstom uvjetovanošću, dakle isplata europskih sredstava sa poštivanjima visokih standarda i demokratskog društva, pluralizma, ali isto tako i vladavina prava, a u tom kontekstu mislim da svakako mora ići i poštivanje i odluka i poštivanje neovisnosti Ustavnog suda. Spomenuli ste vi jednu presudu Ljubića, ali cijeli niz.
toga što je bitno i na jednoj principijelnoj razini. Nažalost vidimo da to nije pitanje samo koje se tiče država kandidatkinja, država koje sada otvaraju pregovore, nego da je u cijelom smislu bitno pitanje i aktualnih država članica. I ovdje na plenarnim sjednicama imali smo za cijeli niz država, ali nažalost vidimo da i u našem hrvatskom slučaju iskustvu vidimo ovih dana nešto što se nije viđalo dugo vremena u smislu jednog obijesnog kršenja, gaženja Ustava, na koje su neki od tih koji to i čine zapravo i prisegnuli. I u tom kontekstu vidimo da je pitanje poprilično šire. Ja ću se ispričati sada, zahvaliti. Imamo još dosta toga danas, počinje i plenarna sjednica, mini plenarna ovdje u Briselu, sa jednom ključnom temom koju ćete sigurno danas čuti ovdje, barem nekako u šušuru, što se tiče migracijskog pakta. Također jedne teme koja je usko vezana i uz pitanje vladavine prava, u pitanje uvođenja reda, više pravne sigurnosti, nečega što je nažalost u ovom području poprilično nedostajalo, tako da nadamo se da ćemo uspjeti sa drugim kolegama izglasati sa većinom taj akt 5 zapravo zakonodavnih uredbi, iako sada, dakle 5 sati prije nego što se to dogodi, još uvijek je velika šansa da do toga danas i ne dođe. Zahvaljujem Karla, prisjednici za Karla i Karla Rektore koji ispred odbora za budžet, izvjestitelj za izuzetno značajan paket, u stvari jedan veliki paket koji će dati poticaj razvoju i u Bosni i Hercegovini, znači za 6 milijardi koji je juče izglasan. I zahvaljujem Karla za sve ono što si učinio da se i kroz jasnu izvjestiteljicu bila ispred Evropske političke stranke za vas političku paketa i izuzetno što se utjecaj i konsultacije sa zajednicama etničkim uključeno u taj paket, a to znači za Hrvate gdje god da one žive morat će biti konsultirani u budućnosti i za razvoj i za izgradnju i puteva i za korištenje europskih fondova, da se to nije baš bio slučaj u Bosni i Hercegovini, sad što vam morate biti puno više i uključivije. Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Vojvodini i svugdje ovdje da naši Hrvati su žive i gdje nekada nisu konsultirani. Tako da je to izuzetno razloga borba, bilo socijalisti nisu baš to ne skloni bili, ali evo mi kao pučka stranka držimo se toga da svaka zajednica mora imati i biti konsultirana u tom pogledu. I čestitam za ovaj migracijski pakt kada odradio jedan izuzetno veliki dio i nama daje smjernice kako da glasujemo oko toga. U svakom slučaju tu nema žice između BiH i Republike Hrvatske, žica može biti samo između Turske i Europe i to je ono za što se zalažemo i na granicama sa Rusijom, a tu je ovdje gdje mi u stvari štitimo Europu i europske vrijednosti od uzimanja za talce Europe sa krizom migrantskom, što ne želimo da se desi, uz jedan human pristup izbjeglicama. Zahvaljujem. Evo ja sada otvaram, u stvari prije nego što otvorim prostor za raspravu, željela bih samo reći da su ovdje s nama gosti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mladež Hrvatske, Demokratske zajednice iz Bosne i Hercegovine, oni koji do sad nikad nisu bili tu, tako da mi je izuzetno značajno da su novi došli. Mi smo ovdje prošli sa puno skupina mladeži HDZ-a iz BiH iz Republike Hrvatske, ali ovaj put imamo one koji stvarno prvi put dolaze u Brisel i to mi je veliko zadovoljstvo. Svi su čitali Bosni iz Hercegovine, iz Brčkog, Odžaka, Jajca, od svi, iz Sarajeva, tako da mi je strašno drago. Dosta oca sve sa mnom, iz Neuma nikoga još, iz Srednje Bosne i Žepča. Pripadnike Akta Kravatika, moje drage goste s kojima planiramo veliku izložbu, evo nadamo se da će to biti taj projekat izveden ovdje, da ćemo i čak i moći u budućnosti skupa sa veleposlanstvima Republike Hrvatske napraviti jednu veliku proslavu nakon evropskih izbora ovdje na platovu i sa konjima koji će omogućiti briselska policija, naš dragi kolega koji je bio i zadnji u stvari, kako to da kaže, manđa čuvar naše pokoje.
meni je čast da vas ovdje pustim i da smo imali prigodu raspravljati i razgovarati o svem onome što je pokojni predsjednik, što je bilo i što je ono što nam je ostavio kao zavjet. To nam je Marija Boban dosta i objasnila što znači i boriti se za neovisnost Republike Hrvatske koju moramo čuvati, nije to nekako treća republika. I iznad svega želim zahvaliti profesoru Čučiću iz Osijeka koji je ovdje po drugi put, ali sada sa doktorantima iz Mostara, profesor iz Osijeka koji je bio prvi gost 2019. godine skupa sa Bošnjacima koji su bošnjačkom zajednicom koji trče maraton, jedan Vukovar, Srebrenica. I to mi je bilo veliko zadovoljstvo da vas ugostim, drago mi je da vas sad vidim, ali veliki maraton doći do Mostara i tamo držati i dovesti doktorante ovdje, tako da to je, mislim, izuzetno veliki poduhvat. Hvala vam za sve što činite ovdje, veliposlanca Bosne i Hercegovine s nama i predstavnici veliposlanstva. Tako da, evo, ja otvaram prostor za pitanja, ukoliko imate neke pitanja. Prije nego što zaključimo ovu raspravu, jer ćemo morati, kako ja, ići na plenarnu sjednicu. Može. Ako ne, ne možeš. Hoće se dobro čuti ovaj, na sjednici? Uviši da... Dobro, može. Dakle, evo, gospođa Željana je naglasila, znači, nadležnost ovdje Akademije Hrvatike. Ja neću sada zlorabiti, doista skroz želim biti obazriv i nimalo da se ne asocijalim neko nasilništvo. Mi smo predugo u kontaktu sa gospođom Željanom Zovko, dakle još od vremena pandemije. Znači, i onda, evo, zahvaljujući to i sinusoidi, naša komunikacija, odlično je to radila vaša asistentica, gospođa Kolimbatović, ne vidim je sad ovdje, baš mi je žao, nadam se da neće biti. Bravo, isprika. Moja Anja. Ali ja ću barem onu obligacijsku figuru izgovoriti ovdje. U ime Akademije Hrvatike imate lijepi pozdrav, naravno, prema osobi Željani. Dakle, gospodin Marijan Bušić, ravnatelj, utemeljitelj Akademije Hrvatike. Dakle, taj atribut Akademija, neka vas se zbunjuje, znači ona zbilja ima nešto od tog akademijskog i mi nismo slučajno, tamo nisu bilo koji ljudi koji su dali to ime, jer ime, dakle, još u knjige Postanka za nas, vjerovatno je nešto obligacijsko, znači mi dajemo imena fenomenima. Dakle, to je ovo što je krasno rekla gospođa Boban, naravno drago mi je da je gospođa Bazina, za mene to kapitalno iskustvo, kapitalni tekstovi, sve ovo što se dogodilo i nehtivići, a to je navodno najbolje, jer to je znači da je i sreća nama sklona i tako dalje. Uza sve moje imam i štapu danas od prije 3 dana i evo, jednostavno, ali sam rekao ne preskačem presel. Znači i profesor Brnabić, evo sam ja rekao sve ovdje sudionike, evo došao je gospodin Karlo i s njime smo bili čak i fizički se našli u Zagrebu, u vrijeme korone sad to možemo reći, tako. Dakle, ja jednostavno želim skrenuti pozornost za kako je to da smo mi ovdje danas. Znači, sve respekte, ovo je odličan danas i jučer sastav, to je nevjerojatna jedna diversificirana akcija, krasni ljudi, ovdje ima svih razina, akademskih, mladi, baš smo se super osjećali, jer ja sam možda čak i najstariji. Dakle, kravata je nastala također u ratu. U 30-godišnjem ratu koji je zapravo prethodio rođenju jedne moderne građanske Europe. Nakon toga su se dogodile udarne filozofije evropske, pa čak i pravo. Neke države su nastajale i negdje je Hrvatska daleko, daleko iza 30-godišnjeg rata. U 30-godišnjem ratu, naravno, ovdje ima kolega Bernardić koji i gospodin Matejčić, oni su sada u ime Akademije Hrvatike, gotovo najjači sastav koji je gospodin Bušić imao, on je danas uputio ovdje, da vam prenese znači neku poslovicu o tome tko smo i što. Znači, kravata je nastala u 30-godišnjem ratu na dvoru Luja 14. u jednom kultnom Versaju, znači konstitucijske članice Evropske unije. I sad odmah recimo možda jedna informacija koja je vama poznata, sve velike natalničke kuće, triju, ja bih rekao imperijalnih država Evropskih, Velike Britanije,
znači Francuski i Italije su locirali Hrvatu na najvišoj znanstvenoj razini stavili u Hrvatsku. Znači, ona je po svojoj provenjenciji Hrvatska. Dakle, ljudi koji su donijeli, to su hrvatski vojnici koji su bili elitna vojska u 30-godišnjem ratu. Vi znate da su oni, evo tu Željko ima informacije, ali i kolega Vlado, da su Hrvati bili vrbovani, kako mi to volimo reći, da prijeđu iz tabora u tabor. Znači, a to je bio neobičan rat, da ja vam sad ne govorim, i oni su zbilja bili profesionalci i švedski kralj Gustav, koji je bio sudionik, ima legenda, da kažu, je egzaktna priča da je pobjegao od hrvatskog mača u 30-godišnjem ratu. Nevjerojatno je favorizirao Hrvati. Kažu da je nastala poslovica u skandinavskim zemljama, čup, sačuvaj nas Bože, kako ne ide ona od Hrvati, nemojte, evo Hrvati idu, čuvajte se, jel tako. Dakle, on je sve izgovorio superlativno, dakle, Hrvati su bili elitni sudionici. Donijeli su kravatu, nikada tim ljudima nismo dali neku satisfakciju. Ovo je prigoda da u jednom drugom ratu, mada ja ovdje, ovo je znači mjesto gdje se na institucionalnoj razini Hrvatska, da tako kažem, bori za svoje mjesto. I mislim da je ovo pravo mjesto da Hrvata ovdje dobije taj svoj tribut, da utemeljimo Europski dan spominjanja Hrvate. On je, kao što znate, 18. listopada, on je vezan na događaj vezanja Hrvate na jedan drugi povijesni spomenik, prepovijesni, da tako kažem, antički, to je vezanje Hrvate na Pulsku arenu. Evo, pa ja u tom smislu, ja evo, molim vaše razumijevanje i za ovo moje digresijsko obraćanje, možda je bilo malo duže, ali evo, to je takav jednostavno, to je takva konstitucija. Hvala vam puno još jedan put i nadam se evo, da smo se dobro razumijeli. Hvala lijepa, gospođo Željana. Evo. Hvala, evo ja zahvaljujem vam na pažljivom slušanju, na iznimno interesantnom izlaganju i zatvaram ovu konferenciju za danas. Nadam se da nemamo više direktnog prenosa.